Nakon velikog boda izborenog u derbiju s Dinamom u Zagrebu, Splićani su bili prepuni samopouzdanja uoči jadranskog derbija protiv Rijeke, koja je malo lutala u formi u posljednje vrijeme, ali je također stigla do 3 boda u posljednjem kolu protiv Intera u Zaprešiću. Rijeka je ujedno jedina momčad u Hrvatski Telekom prvoj ligi koju Damir Burić nije uspio nadvisiti i nadao se kako će prekinuti taj niz i nastaviti onaj pobjednički svoje momčade na poljudskom travnjaku. Domaći su dvoboj morali bez standardnih stopera Ismailija i Simića, kojima su se izvan kadra priključili Posavec, Bradarić, Juranović, Vušković i Kalik. Gostujući trener Simon Rožman pak nije mogao računati samo na Kvržića. Bilo je mirno u prvih 20 minuta, iako je Hajduk imao određenu inicijativu i mnogo toga se događalo na polovici Rijeke. No tek u 21. minuti dvije velike prigode za Hajduk praktički u istoj akciji. Prvo je Eduok pogodio lijevu vratnicu udarcem iz okreta, da bi zatim Žradi prošao Smolčića iz kuta, također pogodio isto tu vratnicu. Ostalo je međutim 0-0. U 23. minuti činilo se da će Halilović ubaciti slobodnog udarca, on je međutim tukao izravno prema vratima, Ljubić je to izvadio ispod grede. U 24. minuti loša reakcija Svatoka, Čolak izlazi 1-1 sa Ljubićem, Hajdukov vratar je ponovo pobjednik. Sljedećih 20 minuta ponovo se vodila žestoka bitka na sredini terena, a onda je Rijeka povela. U nizu grešaka Hajdukove obrane, Andrijašević je dobio loptu na desnoj strani, ubacio u sredinu, Čolak tuče, Ljubić je odbio taj njegov prvi udarac, a Kosti je na pravom mjestu i pogađa praznu mrežu za riječko vodstvo. U 48. minuti Andrijašević je ostavio dobru loptu za Halilovića, koji tuče, na lopta od bloka odlazi pored vrata. Hajduk je tražio načina da zaprijeti riječkim vratima, međutim, uspijevao je samo udarcima iz udaljenosti. U 59. minuti Eduak tuče s ruba kaznenog prostora, lopta ide preko gola. Samo minutu kasnije pokušao je Žradi s 20 metara, prskalo je međutim izbacio nezgodnu loptu vršcima prsti i udarac iz kuta. U 75. minuti još jednom ubacuje Hamza, ovoga puta Žajero u padu, glavom tuče, lopta odlazi malo pored lijeve vratnice. Rijeka je svoju prigodu čekala i dočekala u 82. minuti. Hamza je pogriješio, prekratko dodao jednu loptu glavom, presjekao je Raspopović, povukao i pogodio bliži kut vratara Ljubića za riječkih 2:0. Pet minuta kasnije već Rijeka vodi 3:0. Čolak je izbjegao zaleđe, vratio loptu u sredinu, Gorgon precizan iz neposredne blizine.
točku na i. U trećoj minuti sudačke nadoknade stavio je samo Tibor Halilović. Rijeka je na taj način došla do velike pobjede u jadranskom derbiju protiv Hajduka. Ja sam sretan zbog igrača. Mislim da smo udijelili vrlo dobru utakmicu. Start utakmice znali smo da će Hajduk ići na glavu, da treba preživjeti. Stvarno smo trpeli prvih 20 minuta. Ja mislim da smo ravno u pravo vrijeme dali ovaj prvi gol. Inače, mislim da smo isto nekako se preslikava napravila isto drugo probleme. Iskoristili smo sve ove situacije jer smo znali da će Hajduk biti još otvoreni i tako dalje. I na kraju možda čak i... Ajmo reći, u startu da smo imali sreće kod one dvije stative, da smo to preživjeli, onda je utakmica išla našom smjerom i sigurno smo veseli zbog ove pobjede i zbog nekog, ajmo reći, nekog vezanog niza što ste kazali. Ali nije, sad treba biti miran, treba se mirno pripremati na sljedeću utakmicu. Neće biti ništa lakše, ništa teže nego što je bila ova. I samo tim radom što su sad dečki ovih 14 dana preokrenuli neku priču, možemo naći neki sadržaj koji bi... ajmo reći, donosio neke bodove, a po drugi strani da bi dao neku sliku kakvu Rijeku želimo gledati. Pa ja mislim, Rijeka je jako kvalitetna momča, da se razumiju. To sam ja govorio već od početka, samog početka. Ja mislim da smo mi u utakmicu ušli jako dobro, imali smo svoje situacije. Rijeka je jako opasna, da se razumijemo. Mi moramo obraniti 60 metara terena, stojimo jako visoko, pored Čolaka i ovih igrača koji je Andrijašević, oni koriste te prostore. Vidjeli ste kod ovoga prvog gola, taj gol nas je samo tako pomeo, s obzirom da prvo vrijeme, po mom mišljenju, bili smo jako dobri. Ja. I onda ideš sa 1-0 u kabinu u jako nezgodnom trenutku, kreneš u drugo poluvrijeme, opet kreneš ofanzivno dobro, ali u svakom slučaju Rijeka je danas bila jako dobro organizirana. Čestitke, po meni možda pobjeda je bila previsoka, ali znate kako je, na kraju je sve što se zapucalo ušlo je, ali mi moramo iz ovih utakmica učiti, jel? I mi smo vidjeli danas onog momenta kad nama neki igrači u obrani nedostaju, da onda jednostavno nismo na jednom nivou kako bi trebali biti, jel? Što se tiče obrane, ali sve u svemu moramo gledati naprijed i pokušati ovaj poraz analizirati, jer imamo već u subotu sljedeću utakmicu.